ostaše postojanine. I vjeri se svog života, položit će živote na toj grudi za druge. Njihova krv je tu grudu posvetila. Tko će nabrojiti kroz povijest cijelu tu plejadu mučenika, koji su istinski bili mučenici, svjedoci vjeri. Jasno, počeš i odavde, iz Krbave, te one koji su stradali i u turska vremena na svim područjima. Tek tu i tamo se pokoji grob čuva kao spomen, da ih ne nabraje. A onda one u ratovima prošlog stoljeća, tri su i prvi, i drugi. Ali ne smijemo zaboraviti da je skoro više bilo stradanje onih između ratova. Posebno iza drugog svjetskog rata. Kad su nas oslobađali. Ti su ljudi živote svoje položili ostavši vjeru. Kako mi spomenuti tolike koje živote položili u ovom domovinskom ratu? Samo neko da spomenu kao svećeni Burik, kao što je svećeni Klukenda i sestra Cicilu. Spomenuo sam njih, jer sam svjedok, znam ih. Kako mi spomenuti tolike koje niko ne spominje, jer život ide dalje. Tko će upoznati sve muke koje su izdržali vjerni ostali? Jer jedini Bog znade koje su to sve muke bile. Jasno, nikad ne mogu razumjeti zašto, kad smo došli do svoje slobode, do svoje samostalnosti, nismo nikada do kraja napravili popis tih žrtava. Posebno oni nakon drugog svjetskog rata. Znam, kad sam bio župnik u Bosanskoj Gradišci, pa su me ljudi šapčući vodili u Podgradce, gdje je 5000 ljudi zabijeno, ne oružje, nego mačana. Nikad niko to ne spomni. Sad se pitam, a koliko ih je takvih mjesta? Ja sam držkući sročio kroz tu šum jer sam još vidio posla koji su ostali. A dvojice su mi pričali koji su uspjeli. Jedan koji je bio akter, a jedan koji je bio žrtva. Zašto hrvatski narod ima kompleks stida prema svoje grudi, svojim pokojnima, koji su tu zemlju posvjetili svojom krvom. Nema cijene u kojoj se može procijeniti znoj i suze proliveni na toj grudi. Ne samo da su oni bili mučenici, ovdje moramo spomenuti sve one koji su tu grudu volili, za nju umirali. Znate, ne umire se bez veze. Umire se zato što se istinski voli. Dom, domovina, ta gruda, to mu je bilo sveto, ljudi su umirali. Svjedok sam to. Obilazeći sve rogove u ovom domovinskom ratu, ne samo u Bosni-Hercegovini. Znaju to brojni kad sam obilazio, počevši od Vinkovaca pa Davljeva. Divio sam se, to je prednosti, umrijeti za svoje grude. Mi danas ovdje ovim činom želimo probuditi tu svijet za hvalnost. Pamćima, odgovornost. Koja odgovornost? Odgovornost treba jednovati tu grudu za koju su ljudi umirali. Na kojoj su toliko znoja jezili, toliko suza prolili, toliko krvi na trpili. Zašto ovo moram spomenuti? Zato što sam vidio kako se olako utuđuje rodna gruda. Kako se krčma jednostavno. Jer interes je postao glavni. Strašno to mora boliti njih koji nas gledaju s onog svijeta. Kao svoje potomke, kako ne znamo vrednovati tu grudu.
Zato, da bi to sve znali, stanimo uz križ. Kristov križ je naša škola. U našoj povijesti, su našu kulturnu baštinu je prošao taj znak i sadržaj Kristova križa. Ovi svjedoci vjere su svršili tu školu Kristova križa. Ta škola daje svjedočku, diplomu i titulu svjedoka vjere. Mi idućući ovaj spomen obilježje, vežemo se uz Kristov križ, onaj oblik križa. Tadašnji biskup, a sadašnji nadbiskup, Želim Mihovići, na početku svoje propovjedi 2008. reče, ovdje počinje kako je crkva zamišljena kao svetište zahvalnosti i učinjonica povijesti. Sinom se radovalo, kad je to stvarno ozbiljno shvatio. Svaki naš dolazak ovdje biće hod u tu učionicu. Učit ćemo našu prošlost izgrađenu u školi Kristova križa. Križ nije samo znak, on je sadržaj našeg života. Nije moguće nešto ostvariti ako nismo spremni cijenu platiti. Nije moguće u životu uspjeti ako nismo se spremni žrtvovati. Nije moguće Krista slijediti, a križ ne uzeti. Zar mislimo se ponositi s našim velikanima prošlosti, a bježati od onoga zašto su oni svoje živote dali? Što bi nam rekli mučenici koje volimo, ako ne znamo za tu vjeru trpjeti i u životu ugrađivati? Što bi nam rekli toliki nevini koji takve i tolike žrtve podnesuše, a vjerni ostaše? Bojim se da mnogima osvanja ušima riječ kukavice. Što bi nam rekli oni koji su za taj domom i domom ginuli, kada vidje kako je volimo i kako je izgrađujemo kroz svađa? Posebno kad vidje kako je interes važan po svih svetinja. Nema svetinje koje neće se